Draga braćo i sestre, već 5 nedjelja za redom družimo se s 6. poglavljem Ivanovog evanđelja. Danas smo na njegovom epilogu, zaključku, završetku. I iz nedjelje u nedjelju evanđelja su se ne širila, nego sužavala u koncentričnim krugovima, kad je riječ o onima s kojima Isus razgovara, kojima sebe komunicira. Najprije je to bilo čitavo mnoštvo. Kod čudesnog umnoženja kruha sjetimo se tisuće i tisuće samo muškaraca, osim žena i djece. Pa kasnije Isus upućuje svoju riječ Židovima, da bi na kraju, dakle, ti krugovi išli sve uže i uže, danas učenicima, pa onda 12 i na kraju sa Šimonom Petrom. Odnos s Isusom nije odnos mnoštva. Na kraju ćemo se na to opet vratiti. Zajednica je važna, ali ne možemo se skrivati iza zajednice. Ne možemo se uvijek i stalno, pa i kad je vjera u pitanju, vući naprijed na tuđoj vjeri, živjeti na tuđem trudu. Pa i kad Sveti Pavao govori o obiteljskim odnosima u 2. čitanju, govori o uzajamnosti. Ne da jedna strana vuče, a druga koristi gužvu, što je nekom stalo. I tu je, eto tako, u mnoštvu. Nego Isus želi da svatko od nas ima s njim osoban odnos, kako to pri kraju evanđelja čujemo i sa samim Petrom. Petar dolazi naprijed, razgovara s Isusom, s njime na ti. Petar se ne boji doći naprijed i iznijeti ono što je za njega Isus, kako ga on vidi, što je on u njegovom životu. Petar govori u ja formi, s njim vrlo osobno razgovara. Zanimljivo je da zapravo to čitavo mnoštvo, pa i sami učenici, i ne razgovaraju s Isusom. Oni mrmljaju na Isusa, ali među sobom. Oni raspravljaju, ali ne s Isusom, nego među sobom. Znademo biti i mi tako blizu Isusu, a da s njim ne razgovaramo. Nego mi smo u svom svijetu, u svojim pitanjima, u svojim, pa ponekad i problemima, ali u svojim molitvama. I ljutimo se i mrmljamo na njega, poput i mnoštva i učenika i Židova, na Isusa. Zašto ne reagira i zašto ignorira naše molitve? Što nam nudi ono što nama ne treba, što nam nije važno, do čega nam nije stalo? Zašto je tako uporan? Taj njegov govor je tvrd, nepopustljiv. I kako to da od svih tih ljudi koji su slušali Isusa, slušaju istog Isusa, slušaju na istom mjestu, iste riječi, ista čudesa gledaju, i jedni govore da je Isusova riječ tvrda, a drugi govore da je njegova riječ ona koja u sebi ima i nosi i daje vječni život? Kako to da na iste riječi jedni odstupaju natrag, a drugi pristupaju naprijed? Kako to da jedni odlaze, a drugi ostaju? A ista je riječ, isti je Isus. Da li je doista ta riječ tvrda, zahtjevna? Jest, ali tvrda nije. Zanimljiva je činjenica da sva 4 evanđelja riječ tvrdo koriste samo u jednom kontekstu, kada govore o ljudskom srcu koje je tvrdo. I znajući to, još nam jasnije biva da oni koji govore da je Božja riječ tvrda, govore o svojoj tvrdoći. I zato ne mogu Božju riječ prihvatiti. Ne zato što je Božja riječ tvrda, teška ili zahtjevna, zato što se ne prilagođava nama. Zamislite oholosti. Nego je naše srce tvrdo. Tvrdo srce ne može upijati. Kamen, uroni ga u vodu, neće upiti ništa. I zato još u Starom Zavjetu
preko proroka govori svome narodu, izvadit ću iz tijela vašega srce kamenovo tvrdo i daću vam srce od mesa. Srce ne samo koje kuca, nego koje je u stanju upijati moju riječ, nositi je u sebi, živjeti je. Tko je može slušati? Zanimljiva je ta riječ može, taj glagol. Kod ovih učenika koji će vrlo brzo nakon toga odstupiti, shvaćaju da je Božju riječ nemoguće slušati. A Isus taj isti glagol kasnije koristi i govori moguće je i može onaj koga Otac privuče, a privlači i može privući onoga koji ima otvoreno meko srce. Pa i mi znamo reći da je netko mekog srca. Ponekad to koristimo i govorimo i u negativnom kontekstu, da previše je popustljiv, da previše je otvoren prema drugima, meka je srca. Ali zar je bolje biti suprotno, tvrda srca? Pa i taj izraz znademo koristiti za nekog da je tvrd. Nije Božja riječ tvrda, tvrdo je naše srce. Ali je pitanje koja se strana to treba prilagođavati? Zar Bog čovjeku ili čovjek Bogu? Još su, putujući kroz pustinju, Izraelci prigovarali na Boga. Bili su puni mrmljanja iz raznih razloga. Ako više nije bio razlog mrmljanja ovo, našli su oni drugi, onda ono. I kako je Bog rješavao njihove probleme, stalno su mrmljali. Ma što god Bog da nama učini, što god da nam daruje, ako je naše srce nesretno, nezadovoljno, tvrdo, ma mrmljat ćemo uvijek. Stalno nešto od Boga tražimo, a ne ulazimo u njega, s njim u osobni odnos, odnos ljubavi, odnos prijateljstva, odnos zajedničkog života. Izraelci su do te mjere mrmljali na Boga, da su ga i optuživali, da njegovi putevi nisu pravedni, da on nije pravedan. I Bog progovara opet preko proroka, moji putevi da nisu pravedni. O čemu vi pričate? Nisu li vaši putevi nepravedni? Pogledajte vaše puteve, a pogledajte moje. Pa ćete vidjeti čiji su putevi nepravedni. Ali u toj tvrdokornosti srca neki se povlače i odstupaju, neki ne vjeruju. A vjerovati, to nije samo voljni čin, a volja je svojstvena samo čovjeku, nego je doista odabir čitavog života. Biram Boga, ne samo svojom voljom. Mi smo svojom voljom odabrali doći danas ovamo, ali to još uvijek nije dovoljno. Valja se otvoriti, valja ući u osobni odnos, valja tog Boga prihvatiti, valja tu riječ koja ima u sebi život vječni pohraniti u svoje srce. Ne samo slušati, nego i živjeti je. Čuti je dubinom svoga bića da postane dio našeg života, da postane najvažniji dio našeg života, da postane, kako će Sveti Toma, koji je odbijao vjerovati, na kraju reći Bog moj i sve moje. Sve moje. Neki odstupiše, čine korak unatrag. Bog je konstanta. Bog stoji i čeka. Mi se njemu približavamo ili od njega udaljujemo. I zanimljivo je promatrati te naše korake naprijed, natrag, k Bogu i od Boga. Puni smo često puta razočaranja na Bogu, jer ne trebamo mi ono što nam Bog nudi. Mi trebamo ono što mi mislimo, što mi znamo, a valjda najbolje znamo za sebe, treba. I to, Bože, usliši, pusti to drugo. Bog nudi. Kao što smo čuli i u prvom čitanju, tako i u Evanđelju, ovi koji odlaze u slobodi. Ovi koji ostaju u slobodi. Isus ne želi nikoga ni otjerati na silu,
ni nikoga ne želi zadržati na silu i daje svakom od nas mogućnost odabira. Čuli smo u prvom čitanju kako preko Jošue govori: narode, birajte kome ćete služiti. Da li ćete bogovima kojima su služili vaši oci s onu stranu rijeke, ili bogovima Amorejcima, ili ne znam kome? Ili ćete služiti Gospodinu? Ja i moj dom služit ćemo Gospodinu. Bog nikad ne nudi više opcija. Jer kad bi Bog nudio više opcija, to bi značilo da su te opcije jednako vrijedne. Nije to kao hoćeš li jesti špagete broj 3 ili špagete broj 5 ili njoke, sve neke varijante. Bog ili nešto drugo nisu iste varijante. Zato Bog nudi samo sebe. Nećeš li mene? Ti samo odaberi što, kako i gdje ćeš. Bog ne nudi druge opcije, ne nudi nam alternative. Zašto? Jer te alternative nisu jednako vrijedne, nisu uopće dobre. Bog je jedini dobar i zato Bog nudi sebe. Bog nudi samo sebe, ne nudi nešto drugo i poziva nas da odaberemo njega. I temelj našeg izbora je odabir dobra. Nije sloboda, mogu činiti što god hoću, jer kad čovjek u tom razmišljanju odabere zlo, onda prestaje biti slobodan, postaje zarobljen i njegov odabir više nije slobodan, živi u zarobljenosti. Zato Bog poziva: biraj mene, biraj slobodu. U meni ostaješ trajno slobodan, imaš mene. Ja ću čuvati tvoju slobodu, jer ja tebe ljubim i poštujem tvoju slobodu. I na kraju Sveti Petar. Nakon što mnogi odstupaju i nakon što Isus govori 12-torici da možda i vi ne kanite otići, zanimljivo je da Isus, shvatili smo to, ne prilagođava svoju riječ. Ne govori: dobro, ajde, neka vam bude. Isus je dosljedan sebi, ne zato što je tvrd, nego što zna da je to nepromjenjivi temelj našeg života i želi nas dovesti na taj temelj. A na nama je, hoćemo li na tom temelju ostati ili ćemo se s tog temelja maknuti. Hoćemo li i dalje biti kuća na stijeni ili ćemo postati kuća na pijesku. Hoćemo li ostati nesrušeni ili ćemo biti razvalina velika. Gospodin nam daje da biramo i jasno nam pokazuje i otkriva što koji izbor u sebi nosi. Gospodine, a kome? Koja je alternativa osim tebe? Ako tebe ne odaberemo, što nam preostaje? Ako bez tebe ostanemo, što imamo? Petar ne želi reći: a nema nam druge, ostajemo tu, šta ćemo? Ne, nego nema ništa bolje. Ti si najbolje. Ti imaš riječi života vječnoga. Ti si živa riječ. Ti si kruh života i riječ života. I to mi danas ovdje blagujemo. Riječ života i kruh života. I u osobnom odnosu je s Isusom. Razgovara s njim. I tu zaključujemo i vraćamo se ponovno na zajednicu. Osobna vjera nužno prerasta u vjeru zajednice. I kako i Sveti Pavao govori o tijelu i o udovima, kako govori kroz sliku obitelji, sliku ljubavi muža i žene i njihove uzajamnosti, to je slika ljubavi Krista i crkve. Rastimo kroz zajedničku vjeru, kroz vjeru zajednice. Osobna vjera nužno se pretače u zajedničku vjeru. I mi to danas to činimo. Zajedno ispovjedamo vjeru. Zajedno svjedočimo jedni drugima. Zajedno blagujemo i riječ i tijelo. Kaže Petar: mi vjerujemo i znamo. Ti si svetac Božji. Ti si onaj koji ima doći. Mi se ne mičemo. Mi odabiremo tebe. Istina, Petar će u svojoj ljudskoj slabosti zatajiti Isusa. I učenici dalje nose u sebi svoje ljudske slabosti, ali ne miču se od Isusa, biraju ga i dalje.
I u trenutku kada su se u Getsemaniju razbježali, postali su izgubljeni i oni su se tada odmakli od Isusa i učinili su korak natrag. Predivna je slika braka i ljubavi između muža i žene, kada Sveti Pavao u drugom čitanju govori: ne da je netko veći, važniji od drugoga, budite podložni jedni drugima, međusobno. Ne samo da žene budu podložne muževima, nego i muževi ženama, jer Isus 3 put govori: ljubite svoje žene. A što je ljubav nego li podložnost, nego li darivanje sebe? Nije li Krist podložio sebe za nas, za crkvu, za svoju zajednicu, za svoje tijelo? Neka Gospodin i nama daruje da u ovom blagovanju njegove riječi, u blagovanju njegovog tijela uranjamo u jedinstvo tog tijela, u jedinstvo crkve i da osnaženi zajedničkom molitvom, zajedničkom vjerom, zajedničkim prepoznavanjem i osobnim i zajedničkim odnosom s Isusom rastemo u dubini vjere koju i sada ispovjedamo.